Hrvatski građani osjećaju da je 17. travnja, uz masovno kršenje demokratskih pravila i krađu glasova, određen novi sabor kojem je jedini cilj da se u Hrvatskoj zadrži postojeće stanje. Dragi prijatelji, ne smijemo izgubiti vjeru u pravednu, uspješnu i uređenu Hrvatsku. Naši preci su završavali u zatvoru, mnogi su ubijani i zlostavljani zbog zalaganja za vrijednosti slobode, zbog interesa hrvatskog naroda, ali i univerzalnih vrijednosti demokratskog svijeta. Suverenu Hrvatsku stvarali smo uz velika odricanja i neviđene žrtve. Pobjedili smo jugosrpsku oklopnu armadu, a najavljivali su da će nas pregaziti u 2 dana. I zato je zadaća današnje generacije uspostaviti uređenu, pristojnu Hrvatsku u kojoj će se zakoni primjenjivati jednako prema poljoprivredniku u Strizi, vojni konobaru u Dubrovniku, ministru u vladi ili ugostitelju u Poreču. I zato stvorimo takvu stranku koja će snagom istine i pravde ostvariti snove svih hrvatskih generacija koje su sanjale pravednu, uspješnu i normalnu Hrvatsku. U borbi za tu Hrvatsku ja odustati neću. I ovo obraćanje završavam, kao i obično kada imam takva obraćanja, uvijek i sve za Hrvatsku. A jedinu i vječitu nam Hrvatsku ni za što.